Malo bi ostao još na tom odnosu tvom s Valdasom. Sad si spomenuo da si imao i tu taktičku priču gdje možeš neke stvari samostalno izmijeniti, posebno kod defanzivnih prekida. Što bi kod njega kao trenera naglasio? Što bi recimo ti kad budeš, ako ćeš biti trenera, i o tome ćemo popričat, što bi uzeo od Valdasa kao nešto dobro, kako želiš ti raditi? Pa evo, kad sam ga upoznao od prvog dana, ono, krenuli smo taj jedan odnos, normalno da je tad bilo puno onako backup, da čekaš da vidiš šta će trener reći kad je došao u Goricu, kako razmišljanje ima o tebi. Nije to lagano kad se mijenio trener i pogotovo u Gorici uvijek se može desiti neka promjena, ali evo, on me od prvog dana stvarno zavolio i vidio nešto u meni. I tako smo krenuli taj odnos. Stvarno, puno toga sam naučio od njega. Evo, daću jedan primjer. Naprimjer, ja sam stvarno onako malo stroži, malo ovako temperamentniji, ali u stvari vidiš, učiš iz dana u dan da ne možeš sa svim igračima isto. Evo, to mi je prvo što sam naučio kod njega, da moraš tražiti kod igrača njegovu slabu stranu. Ako ste dvojica jakih, nađi slabu stranu, igraj se s njim, pa se naljuti na njega, pa ga potjeraj s treninga, pa ga vrati s treninga. Znači, masu situacija kako da dođeš do njega na najbolji način, da izvučeš iz igrača maksimum. Nije samo ono, sa svima ću biti isti, potući ću se sa svima i sad ako ti ne budeš taj, ti si vani. Jednostavno, kad dođeš pogotovo u velike klubove, to ne ide tako, zato što ti igrači imaju novaca, imat će ponuda i poslije tebe, a tebi je kod trenera najbitnije da ti izvučeš njegov maksimum. Kako ćeš ti doći do tog maksimuma? E, to pravi treneri rade na najbolji mogući način. A ako si previše u svom, dobit ćeš 10 igrača na svojoj strani, ali ćeš imati 6-7 njih na kontra. A to nijedan trener ne želi. I onda je, ovisno, jedno je raditi u Gorici, drugo je raditi u Ludogoricu. Tu je trener puno napredovo. Zašto u Gorici svi dolaze gladni. Niko se ne može reći, pusti mene, ja ću tići u B ekipu, pa ću biti tamo 6 mjeseci, pa ću otići. Otići ćeš. I da imaš u Gorici ne znam kakav ugovor, otićeš negdje igrati možda za duplo manje. A taj duplo manje znači da ćeš imati možda, ne znam, 2000 eura, 1000 eura. Ovisno koliko ima. Šta ćeš ti od toga živit? Nećeš, svi imaju san otići u ligu prvaka, u europsku ligu, da se ti osiguraš. I tu nije osiguranje. Ali ti kad dođeš na taj nivo, onda si ljudi dopuštaju neke stvari da kaže taj me trener ne voli, sad ću ići u B ekipu, pa ne znam, ja imam 300.000 eura godišnje, ja ću otići negdje igrati za 200.000. E pa to je opet dobar novac. A kad ideš sa, ne znam, imaš 3-4 pa ćeš ići za 1500 negdje igrati, to te ne zadovoljava. Tako da, jedno je raditi u Gorici gdje su svi gladni, a jedno je doći u Ludogorec gdje tebe igrači šmekaju. Oni tebe gledaju kako ti, pa on malo njega boli trbuh, pa on izađe van. Zato što klub stoji iza njega, on ga je kupio, klub ga je kupio. I sada ako ćeš ti ići protiv 5 igrača koje je klub kupio, ne piše ti se dobro, ne možeš ti. Ili moraš imati fantastične rezultate. A to je jako teško. Tako da, evo, to je jedan, da sad ne nabrajam sve, ali to je jedan od segmenta koji sam naučio da se mene pita, ja bih uvijek išao sa svima onako. Ošto, ali moraš biti malo fleksibilniji i to je to je jako dobra strana kod njega. Kako ti se čini, mislim, kako sam tamo unutra i u razgovoru s igračima, dosta ih je naglašavalo s te taktičke strane da im je bio dosta jasan u svojim zahtjevima, da je bilo da je taj sustav, recimo, nedavno sam s njim razgovarao prije nego su igrali s Dinamom na Maksimiru i došli smo do pitanja, recimo, presinga, kad iću presing, pa smo razgovarali da smo bili nakon njega malo pasivniji jer su bili zahtjevi drugačiji i on je u tom trenutku rekao, pa Josipe, ti zahtjevi nekad i trenerima nisu jasni kako ste ih postavili. Moraš ih postaviti jednostavnije. Da. Koliko misliš da je on upogodio u toj jednostavnosti, a opet sustav mu nije bio baš jednostavan. Bilo je tu zanimljiv koncept. Da. Pa mislim da je zato što po meni, kako ja to vidim, zato što se ja uvijek gledam ko igrač i gledam ko što bi ja razmišljao ko trener. I onda to spajam negdje u jedno, ja uvijek hoću pojednostaviti nekad trenerima da kad oni misle za nešto da je jednostavno, to on mora shvatiti igrač. Nemoj tako razmišljati o igraču.
Jer igrač je tu samo osoba koja dođe odraditi nekad svoj trening i njega briga za on hoće zabiti 5 golova na treningu i to je to njemu. Ali ako ti njemu daš striktne zahtjeve, ono što ti želiš, ti ćeš dobiti maksimum od njega. Ako ti pustiš igrača, neko on odluči o tome, kad će on ići u pressing, kad će on zatvoriti leđa nekom, e tu će biti posljed problem. Jer onda ti ako 7-8 igrača to odlučuje, nek 3 zakažu, tebi je gotovo. Ali ako ti kažeš u pressingu, ti ideš tamo, kad prvi krene, ti moraš doći tamo, ti se moraš povući, ti moraš zatvoriti leđa, mene briga za ovu stranu, e onda ovaj, taj pressing i po meni i valja. I normalno da će iz tog pressinga, ja se sjećam kod Valdasa igramo protiv Hajduka, i on je uvijek imao taj pressing da se to gotovo cijela momča prebaci na jednu polovicu i da se napravi, jer uvijek bolje momčadi igraju tu na blizu, oni neće nabijati. Ali su imali, Hajduk imao Juranovića koji je to prepoznao i već je druga lopta kad ide povratna na njega, kad krene pressing, on ju bubne dijagonalu na drugu stranu. Jer su nas isto... Iskautirali. Da, skautirali, analizirali. I onda kad sam ja to vidio nakon jednog, dva puta, onda sam ja, na primjer, imao tu dozvolu trenera da ja naše desno krilo, kažem, ostani široko. Sad ne trebaš ići tamo, ja mu se zadenem, ostani široko i onda se on zacima. Jer on vidi više sada da nije to siguran pas. Jer kad desno krilo se povuče u liniju penala, ti ga lagano prebaciš, imaš tamo slobodu koliko hoćeš, a oni s jednim pasom dođu nama na 30 metara i sad cijela momčad se povlači iza. I ja kad sam ga ostavio tu, e sad onda, i to su te neke taktičke izmjene koje on meni dozvolio, ali se zna njegov zadatak se zna šta on traži od igrača. Sada ćeš ti tu nešto malo izmijeniti, to je pitanje normalno igrača koji, ili kapetana koji ima dozvolu tu da nešto napravi, kad će se ići u prezin, kad ne, ali jako dobro on to isprezentira igračima, šta on želi od njih.